U sklopu Europskog tjedna sporta, veslački klub Jadran Rijeka održao je dane otvorenih vrata s ciljem upoznavanja građana s veslačkim sportom i njegovim dobrobitima. Stoga isto koristimo priliku da krstimo tri naša nova čamca koja smo kupili, isto i neke dva nova, odnosno polovna čamca koje su čak kupili veterani, što znači da ljubav prema veslanju traje od malih nogu do starijih. I tako već punih 100 godina od osnutka kluba. No, osim starih iskusnih generacija, prilika se pruža i novima. Tako će ove jeseni započeti realizacija projekta koji uključuje 5 riječkih osnovnih škola. Koje je dobro na strani Ministarstva sporta i turizma, a to je približavanje veslanja građanima, odnosno djeci grada Rijeke, koji evo u 3 godine smo već drugi put dobili pokroviteljstvo i novčana sredstva za provođenje tog programa. Projekt će osigurati i novu opremu za veslače. Tada se nadamo da će sve više djece biti uključeno u sport, a inače naša županija je jedna od županija koja zaista najviše ulaže u sport i to nas jako veseli. Cijela ova realizacija naravno ne bi bila moguća bez marljivih i ustrajnih sportaša, ali i trenera koji ih prate cijelim putem. Znači, nama je sezona praktički cijele godine osim zime. Nama sad slijedi duga, teška zima za nas veslače, tad su najgori treninzi, najteži, najveći volumen treninga, a onda od proljeća kreću regate. Najbolje mi je kad idemo na regate, onda jedni i drugi smo u stresu i onda kasnije se svi veselimo s rezultatima i to mi je baš fora. Pa bit će malo težak, ali mislim da stvarno možeš uživati u njemu i bit će jako teško, ali moraš biti samo uporan. Na istom mjestu, na Delti, gdje se Riječina spaja s morem, Genos iščekuju nove generacije koje će imati priliku zasjeti u najtrofejnijem hrvatskom sportu, veslanju.